Zdravo i dobrodošli. Danas idemo dakle sa jednim interesantnim dijelom da sklonimo ovo. To je to. E, da vidimo sad. Znači, radili smo sljedeću, Odradili smo početnu stranicu kako treba da izgleda tekst i to. Kad bude gotovo, ja ću vam pokazati. Onda imamo sljedeću jel, kategorija. Evo u ovom slučaju uzet ćemo tipa Sava gume. Sava gume kategorija i onda imamo podkategorije ljetni Sava gume i zimske Sava gume i onda proizvod neki Savin. Danas ćemo se pozabaviti o kategorijama i šta to mi moramo sa SEO stanovišta znati o kategorijama. One su specifično izgledaju skoro uvijek i takav tip stranica je isti. Dakle, ako pogledamo sad Primjer ovog naše kolege, otićemo na e, auto gume. I ovo je već jedna kategorija, Elev, uzet ćemo dakle proizvođač, ima li on save? Ima, evo sava. O, ovo bio izgled jedne obične kategorije, slične ima elemente kao kao neki blog listing. Znači sad ako zamislite na blogu, zapravo ne moramo zamišljati, možemo otvoriti neki blog. I kao naslovnica i, i, nekog portala. Dakle, imate pregled članaka i dole ono čitaj dalje, listaj dalje, pogledaj više, jel? I listu nekakvih članaka. I sad je pitanje, ako uđemo u kategoriju, evo šta ćemo uzeti. T portal HR, eh, uzmemo sad kod njih neku kategoriju, koju oni imaju kategoriju, evo sport, isto je, znači ovo isto kategorija, znači članci izdvojeni, isto kao tamo, što su izdvojeni proizvodi i na dnu ima pogleda još vijesti, kad odijemo na to, dobijemo onda ovaj listing s brojevima, jel, iz za kategorije, Uvijek isto važi, dakle, je to blog kategorija, je li to portal kategorija, je li to recepti, jesu li to e, pjes, tekstovi pjesame nekakvi, da li su to vicevi, da li... Apsolutno nebitno, kategorija kao kategorija uvijek skoro ima ovaj, ovu vrstu izgleda iste funkcije, dakle, listing nekakvih proizvoda ili članaka, dole ima tu numeraciju i sad je pitanje šta ćemo sa njima. A, kao što smo već odrijedili, jel, kod nas... E, sava, e, gume su bitan keyword i ovom kolegi bi isto bili bitan keyword da radio je uradio kako treba. Jel? Znači ovdje bi sad pisalo umjesto rezultati pretrage Sava gume jer sam izabrao samo Savu. URL bi izgledao root slash Sava minus gume slash jel? i e, ovdje bi bilo nešto teksta o Sava gumama ukoliko je to potrebno. E, da ne bih stavno radio na gumama i stavno opteretio nas gumama, ja bih ovdje sad da uzmem tipa knjižaru. Ja volim ovu knjižaru e, zato što su pouzdani. Meni dakle e, dostava sa njima radi gdje god da pošaljem, da li e, sebi u Njemačku, da li e, prijatelju u Hrvatskoj, Bosni ili Srbiji, meni ovaj šop odlično funkcioniše. Znači, odlično radi, ali mi on samo na on pao jer ima kategoriju, nisam uopšte provjeravao kako je odrađen SEO i zbog toga što nisam, ajde da provjerimo na njima kategoriju kako to treba uraditi i da je to od mene dobiju e, besplatan savjet jer su meni nekako dragi. E, Dizajni i to da se svađati, o to neću to komentarsat, idem samo gledati sa SEO stanovišta. Uzet ćemo neku od ovih... E, kategorija. Za koju bi kategoriju mogli uzeti, jel? Možda neku koja ima i, i, i podkategorije, jel? Ajde da vidimo šta ima u informatici. E, informatika. Informatika kategorija i vidite fino gore i URL-u piše da je kategorija, jel? Mislim, ne, zna, ne kažem da to treba takvo, nego očigledno da znaju da se radi o kategoriji ovo je kategorija informatika, title tag je informatika. Malo imaju knjiga iz informatike, makar ovdje kako su i prikazali, imaju podkategorije, on to zovu područje. Da vidimo šta bude kad kliknemo na područje, to je još jedna kategorija. Nešto ovdje nestalo knjiga u knjižari, da nisu svi odjednom odlučili e, da uče nešto da vidimo književnost, književnost. evo ga, književnost proza teorija književnosti a gdje su romani ja ne čitam romane zato i ne znam mislim ne čitam nisam neki preveliki fan turizam umjetnost tehnika inživnost. ja ne vidim stvarno knjige za djecu evo hajde uzet ćemo knjige za djecu imamo bojanke knjige igračke i tako dalje ajde knjige za djecu, znamo da je to keyword i tako dalje. Provjerit ću one standardne stvari koje smo dosad naučili da vidite i da se za kategorije na isto misli. Dakle, prvo što provjeravamo, title tag, evo ga, knjige za djecu, ko još se kasnije uključio, ovo je Google Chrome uh, alat Meta SEO Inspector, u damirovom pustu na kraju članka imaju linkovi do svih alata koje koristimo, barem one što je dan stigu unijeti. Dakle, imamo title, title je kratak, sve je velikim slovima, 15 karaktera, 15 jest. Description je isto kratak, ali je tu, pregledajte našu cjelokupnu ponu pod kategorijom knjige za djecu. Ajde da vidimo gdje se ovi nalaze, jel, na kojoj poziciji knjige za djecu, imamo ovaj fat rank, kažemo ovdje Hrvatska, jel, Hrvatski šop, ukucamo knjige za djecu i da vidimo ovaj landing page na kojoj poziciji. Na drugoj poziciji, iako je ovako uh, skromno urađeno ovo što smo mi ocijenili da je veoma bitno. Uh, to je title meta description. Znači, za konkurenciju to znači da je to veoma uh, jednostavno preskočiti. Iz pozicije super knjižare je to znači da pod hitno moraju promijeniti tak, i da mogu s tim potezom, samo s tim potezom, čak preskočiti na prvo mjesto, vrlo vjerovatno. E, idemo dalje gledati, dakle, interesuje nas H1. E, tu meni H1 teks, znači ima jedan više nego što treba i kao što vidimo noviteti knjige za djecu, dakle ovo ovdje, gdje mi je miš, evo ga, tu je, znači taj i ovo ovdje su H1 ne znam zašto neće moj veliki miš. Evo ga. Znači tu i tu imamo onaj H1, što naravno nije dobro, a Google će uzeti koji H1 će uzeti? Uzeti će ovaj. Ukoliko prvi, li H1, ukoliko je on above the fold stvarno tu i šta još najveći font. Idemo provjeravati na uh, mobitelu kako to izgleda i vidimo da moramo naravno refreshati. I ovo je, ova stranica je na jako čudan način responsiv, ali ovo svakako nije dobro. Znači, nije dobro. E, Promijenit ću evo i plus telefon, isto je. Znači, e, nije dobro. Ovo nije pravi responsiv i ovo ne koristi korisniku ako ovako otvori strancu, jer onda je mora tamo vamo prstima. Znači, imaju veliku manu stranca i jeste responsiv, ali ne u pravom smislu. Znači, oni tehnički su responziv. A što se tiče conversion rate-a preko mobitela, vrlo vjerojatno je mnogo manji. E, a u tom pregledu ocijeniti šta je H1 je jako teško. Znači, dolazimo do problema, kao što vidite, evo, kad Google uradi OCR ovog svega, šta će odrediti kao H1? Jako teško reći. Vjerovatno riječ pretraživanja ili tako nešto, zato što je malkice veće od ostalog. Tako da, Poslušao bi rado Google H1 preporuku, ali ima dva, dvije H1, s tim da se H1 ne, pokla, ne poklapa sa tajtlom u potpunosti i nastaje problem. Šta će tu Google uzeti i kako će to razumjeti? Znači, nismo Google olakšali posao, a mogli smo. Dobro, to su te stvari koje možemo provjeriti. Ovaj alat za redirekciju će se na pitanjima pokazao. Vidimo isto interesantnu stvar. E, da sam otvorio ovaj URL i onda on mene proslijedio na ovaj URL. U čemu je razlika? Ja upravo sad ne vidim u nekom slovu je razlika. Stvarno se ne vidi. <laughs> Page, kategorija, ID, Dobro, ovo za vas nije bitno, ali imaju neki problem sa e, 300 dvicom. Znači, otvorim se drugi URL nakon što završim. Ja, Vidim šta se desi kad bez ovo www ukcam. Da ono vodi na www, vodi. A, to je to bilo, ok. Interesting. Imaju... Redirekciju sami na sebe sa istim URL-om nikakve koriste, ali eto, to je samo moja radoznalost bila. E, t, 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 mislim, sutra je ćemo pričati o redirekcijama, sad je rano za to. E, idemo vidjeti šta možemo još o tome reći. Dakle, ovdje možemo već što šta popraviti kako smo junior SEO. I sad dolazimo do pitanja. Da vidimo malo kakvi su im ostali naslovi. Vidimo da se knjige su H2. -ice koje su linkane. Znači svaka ova knjiga je H2. E, što može tako ostati, e, apsolutno nije problem. I da je blog neki, mogu ovo biti jel, H2 u kategoriji. Sad pričamo o kategoriji. Ne sad miješati ono što smo pričali za početnu strancu i ono što govorimo ovdje. Znači kategorija ovdje... U ovom smislu može imati hadvice, nije nikakav problem koji su linkane. Znači samo daješ na značenju tom linku tom linku daješ na značenju i e, više se vrijednuje. Tako da će Google u ovom smislu malo bolje e, vrijednovati link koji je u h 2 koji su naslovi knjiga, naspram pod kategorijama. E, sljedeće što smo primijetili e, jeste URL. URL ne valja ovakav kakav jest. Google nikakve koristi od ovog nema, a niti vaš korisnik. Ovdje bi naravno trebalo pisati knjige minus za djecu. Jel tako? Jeste. Ali, šta sam zaboravio? Ko je dobro pazio na času? Ovo ću sada kopirati. Pa ću ponovo pokrenuti. I vidjet ćemo da imamo ovdje ID. Jel tako? ID 9. Vjerovatno ovaj shop nema više od 100 ID-eva. Stoga idemo s našom taktikom kako ćemo jeli, ID zabilježiti. E, ovo je inače vidjet ćete kasnije kad budemo bavili search konzolom, ovaj parametar upitnik o kojem smo govorili na nekog od časova ovdje je jako problematičan. Stavit ćemo ovako knjige za djecu, kategorija je bila 9. Znači koje ide unique identifier karakter, ide underscore podlaka 009. To bi bio ispravan URL za ovu kategoriju. E, Šta imamo još? Sad imamo neke posebnosti. Naime, kako će... Dobro, ajmo skroz početka. Imamo dole ovo što sam već napominjao, imamo prikaži sve naslove, jel, noviteti, bestselleri, hoće me to baciti u neku da vidimo prikaži sve naslove. Dobro, ovo su malo čudno riješili, ovako to ne bi trebalo. Trebalo bi da e, ovo su ok, stvari, noviteti, bestselleri, onda da idu ostale knjige, tipa još šest ostali knjiga i da dole dođe ovo 1, 2, 3, znači ovaj paging, da on dođe dole ispod tih knjiga, da Google može doći do njega. Dakle, ovdje može preko ovog linka, ali već gubi snagu kad smo govorili ući od link juice-u. Znači, sad malo moramo se u, u, razmisliti. Znači, gore idu noviteti, pa idu bestselleri, pa šest nekakvih drugih knjiga i dole ispod ide ono da listamo. Još materijala, još sljedeća stranca i to i možemo ispisati brojeve koje je ovaj paging, znači e, unošenje tih stranica. E, ovo nalazi se uglavnom dole ispod. Znači, na kraj, evo ovako kako je ovdje trebalo je biti zapravo i na onoj stranci. Ali pošto se tek ovdje nalazi, znači e, ova kategorija ovdje ima e, određen dio e, link juice -a. Da vidimo koliki iz početne strance. Vratimo se na početnu strancu. I vidimo da ovaj alat ovdje koji se zove link parser. Naćemo sad i njega. E, link parser Chrome plugin. Da vam mogu čat zalijepiti. Evo ga. Evo Google mi daje četsto četvorku. Divno. E, zapamtite šta vidite. Četsto četvorka. Zapamtite to. To je error page. Znači kada neki URL više ne postoji, mi njemu vraćamo takozvani 404. page. To će nam trebati e, kasnije kad budemo pričali o proizvodima. Znači sutra. E, Često četvorka je ta stranca i to se ne bi trebalo dešavati. Ali vidite, dešava se i najboljima kao što je maestro Google. Da vidimo da nije ovaj link, nije ni ovaj link. Šta mu je? Da vidimo Chrome extension, on to ja mislim zovu. Ovo čini se da je sam Google Chrome propao u zemlju. Ona mislim serverim Nešto nije u redu. Kasnije ćemo se vrati google drago mi da i on nekad ne rade. Link parser plugin ima opciju da vam prikaže koliko ovdje ima ukupno linkova na stranci na kojoj ste. Znači na tom landing pageu. ovaj put je landing page jednako home page. I vidimo da ima 343. Kad kliknemo ovdje, on nam kaže imaš 338 internih linkova i 5 eksternih. E sad, super knjižara jeste brend super knjižara, vjerovatno ima link džusa, ali hajde da provjerimo. Znači, jučer smo pričali o tome koliko bilo optimalno da ima linkova sa početne strance, pa da to provjerimo od znači kako stoji stanje. Znači, super knjižara, hr, evo, dobit ćemo informacija o tom domeni. Ovo mene liči, pošto e, ne radi sad ni semraš ovo mene liči na e, neku m, da je pao Cloudflare CDN ili tako nešto pa ili Googleov neki CDN pa zbog toga što pa pola web stranica koji su sastulovi e, tako da može biti da je trenutno baš pojačana u upotreba e, interneta e, kod kuća tako da i vi vjerojatno imate malo slabiju konekciju, a i servere se očigledno pati. Međutim, idemo dalje. Vidimo ovdje da super knjižara ima nevjerovatni 636.000 backlinkova, od čega su unikatnih 1300, tačnije 776. Znači, unikatnost backlinka se uglavnom gleda po različitosti IP-a. Svaka domena ima jedan IP, ako je web stranca manje karaktera, ona često na shared hostingu dijeli IP s drugim domenama. Tako ako imate link sa dvije strance koje su kompletno različite, a nalaze se na istom serveru, to je u suštini jako slično jednom linku. Nije baš tako, ali e, nije bitno. Kad imate većne, veće strance, e, gledajte samo koliko ima e, linkova sa različitih IP-eva, a ovdje je domena. Znači imamo 1300 domena, koje su dali 636.000 linkova. To znači da vjerojatno na mnogim tim strancama link ka super knjižari stoji negdje u sidebaru i svaka podstranica linka na super knjižaru. Pa neke stranice imaju 100.000 podstranica i znači to je 100.000 linkova, ali je jedna domena. Znači jedna domena. Ali imaju 1300 različitih domena, što je poprilično za domaće tržište pojako da ima taj takav rast i vidimo ovdje da i s Google strane organski trafik im je skočio iz nekog razloga uh, u decembru pada Božić ok, znači u Božiću su imali bolji ranking i više organskog trafika dobro, vidimo kojim je konkurencija uh, konkurencija im je najveća lektire HR sa uh, m, trafikom koju dobijaju, sa saobraćajem koji dobijaju, ali najveći broj keyworda je zauzeo KGZ, to je izdavačka kuća. Mi smo ovdje naći na drugom su mjestu, tako reći, malo je KGZ bolji. Možemo kasnije pogledati i kako je to KGZ uradio. Vidimo da im brand trafik spada i da većina trafika nije brandirano vidimo gdje back linkovi najviše pokazuju, koje su vrste i tako dalje. Ono što je nas interesovalo jeste upravo ovo, ti 1300 linkova i kakve su oni vrste. Da možemo cijent kako ova stranca izgleda. I vidimo da Super Bookshop Net je dao čitavi 500.000 linkova. To je zapravo dakle taj link u sidebaru na stranci koja ima. Vidimo gdje su serveri, evo i u Holandiji evo Rusija, Hrvatska i tako dalje. I možemo vidjeti, kao što ovdje piše, authority score. Možemo ove linkove poredati po nekom authority score koji daje e, SEMRAŠ. I vidimo da imaju linkova sa Wikipedije, sa Amazon AVS-a, sa Weblija, sa Wix sa Guardiana imaju jedan jedini link. Da vidimo kako im izgleda taj link. Mi nećemo sad onaj pričati o backlinkovima, samo hoćemo da utvrdimo da li je 338 linkova s početne strance e, dovoljno dobro. Evo ovdje negdje ima link, evo ga, nogomet narodu, link na super knjižara dole lijevo vidite. Znači, e, objavio je knjigu Aleksandar Holiga, piše za The Guardian i u svom opisu profila je naravno linkovao svoju knjigu koja vodi na super knjižaru. Vrlo vjerovatno slučajno, ali je učinio džinovsku uslugu super knjižari s tim linkom. Veoma je jak link i daje autoritet domeni. Vidimo da je to postavio 16. januara, znači nedavno. Tako da vidite sad ovo, on je 16. januara postavio taj link, da se vratimo na domain overview, da pogledamo ovaj trafik ovdje koji se desio. I vidimo da novembar, decembar, januar da ide taj, da je porasto trafik. Tačnije da se ne vraća na ovu ovdje normalu. Vidite ovu liniju koja odavde počinje, linijski se stavno vraća na to, ali ne i ove godine. Zašto? Vrlo vjerovatno, prvo zbog Google updata koji su im digli kvalitet, drugo može biti da taj backlink je mnogo znači u Google očima da njima dignu autoritet. Jedan jedini backlink. Da se vratimo na naš problem, naš, nas interesuje da li je 343 linka sa početne stranice da li je to pametno. Iako su ovako autoriti i tako dalje, znači sto je neki og, ograničenje za ovakav tip stranice. da je neka manja knjižara, pošto oni, evo, vidjeli smo, imaju dobar autoriti, e, njima bih preporučio da smanje na 200. 338 je mnogo. Dakle, ako bude trenutno ima 338 linkova, znači svaki link koji je ovdje dobije jednu 338-inu, znači link džusa, što je strašno malo, strašno malo, znači treba malo smiriti ovdje doživljaj i napraviti da link kategoriji bude makar jedna dvjestotinka. Tu jednu dvjestotinku će oni ovdje rasporediti opet na, da vidimo da uradimo refresh, opet na 343 linka. Što je opet previše, znači problem im leži u meniju negdje okolo. I svaka ova knjiga će dobiti znači jednu 343 ninu od jedne 343 nine. To vam je prevedeno malo. A tek onda ide na ovu ovdje, znači ove ovdje knjige, ovih 12 knjiga će dobiti to lišno, a ove stranice će dobiti još manje. Dakle, pošto je jedan link odvojeno od onoga, ovi će dobiti znači jedan hiljaditi dio od onoga što dobije neko s početne stranice. a to se samo odnosi na ove knjige, a na svaku knjigu koja je unutar ovih brojeva, to nije hiljaditi dio, nek deset hiljaditi dio. Znači, knjige koje su ovdje na drugoj stranci neće dobiti u suštini apsolutno ništa od link juice -a. Ono, toliko malo da je to loše. Samo zato što ovaj paging nije stavio, nisu stavili na pravu, pravu, pravo mjesto. A to bi bilo, dakle, dole ispod. Znači, naučili smo jednu stvar, taj paging ide dole ispod. E sad, taj paging vam je, posebna stvar gdje treba obratiti mnogo pažnje. Otvorit ću sad taj KGZ da im kako su oni, jer me živcira što nisu ovdje stavili to. I da vidimo imaju li oni djecu, za djecu imaju za djecu i roditelje, knjige, dobro. Šta je sad ovo? Knjige o Zagrebu, te moramo izabrati odmah pod kategoriju. Evo lektire, hajde da vidimo. Ni one nemaju paging. Pa ovo je strašno, ljudi. Strašno, strašno. Idem tra sljedeći šop. Vidite koliko smo tehnički nepismeni. Evo knjiga Ba iz Bosne. Kod njih nekad znam naći neke knjige. Da vidimo književnost. Evo ga, otvorimo. Imaju ovdje knjige za djecu. Imaju dječje knjige. Evo Lista proizvoda, tu su podkategorije, na kraju molim te budi paging, evo ga, imaju paging, evakuop trebalo. Nije najsretnije riješen paging, malo im se ovo razvalilo, ali da, znači koncentrišemo se sad na ovaj paging. Kad stavimo ovo, znači mi to možemo staviti samo kao linkove, jel tako, znači prvo stavimo to kao najnormalniji link i šta se dešava? Ako smo mi googli, dođemo na ovu strancu i vidimo, ok, to sve tu stoji, razumio sam, i dođe na ovu strancu, na drugu strancu kategorije. On vidi da skoro sve isto njemu nije sad jasno u čemu je razlika. Znači, prva stranca liči drugoj i trećoj, četvrtoj i petoj. I druga liči svakoj ostalo i sve liče jedne na druge. U suštini Google to bi trebao vidjeti kao jednu te istu strancu. Znači neka vrsta duplikata ima, a ako ćemo pisati tekst o kategoriji, to ćemo pisati naravno u kategoriji ovdje. Znači ako ova kategorija je potrebno neki tekst, pisat ćemo na ovoj prvoj stranci. Nećemo ga ponavljati na drugoj, trećoj, četvrtoj, to nema smisla, jel tako? I nema smisla da Google uopšte indeksira te strance, jer će korisnik biti zbunjen ako traži dječje knjige i dođe na treću strancu neke kategorije unutar šopa. Uvijek treba doći na onu prvu. Dakle, ove strance liče ko jaje, jajetu. I to moramo Google priznat i reći. Da bi to radili, koristit ćemo canonical tag. Samo da vidim gdje Evo ga. Ja. Znači, daje vam jedan novi izvor. Imate Wikipediju, znači Wiki na rajtu. Alat koji sam spominjao koji vam trenutno ne treba, e, pogotovo za naša područja Imate dakle n.write.com.slash wiki, a ovaj canonical tag Evo ja ću zalijepiti na Twitch da imate e, Za sve ostale koji gledaju na YouTube prepišite jednostavno url I možete koristiti taj wiki za izvor o SEO, znači odličan, odlični su im članci, dobro opisani Rijetko kada ima neka greška. E, jako kvalitetni autori, poznajem ih i lično, tako da možete se 95% pouzdat što tu pročitate da to ima nekog smisla. E, šta je canonical tag? Canonical tag služi upravo za to. Evo vidite, znači canonical tag, ja ću na engleskom pročitati pa provesti. A canonical tag or canonical link element indicates to search engines that a master copy of a page exists. Znači, canonical tag ili canonical link element daje indiciju, znači ukazuje na to da search engines pretraživači, pretraživačima ukazuje da je to kopija neke postojeće strance ili ti ga master kopija kako ovdje piše fino. Znači nešto po templateu. To upravo jeste kategorija. Znači on služi za to da mi objasnimo, a on kao što ovdje piše je Uh, powerful, powerful way of avoiding duplicate content. Moćan put da uh, spriječite ono o čemu smo već pričali uh, duplicate content, znači dupli sadržaj. Um, moramo pisati dupli sadržaj Google je jako dobar u tome da prepozna uh, da li je neki sadržaj duplikat, da li je on uh, da li ste ukrali prvi pasus iz jednog članka, drugi iz drugog, ili ste krali rečenice, ili ste sve to fino smiksali, pobacili sinonime, sve to imaju algoritmi da prepoznaju da je to ukradeno, da je to canonical, u suštini vi to ne priznajete, ali Google onda to izračuna. Kad, pošto se ne bavimo tim stvarima i pišemo autorske tekstove unikatni pokazali smo kako, mi nemamo problem duplicate contenta s drugim web strancama, samo možemo napraviti sebi problem unutar naše stranice. Kao što je jučer neko pitao, šta ako stavim isti tekst za Sava Gume, ono Sava, Sava Gume su brende s 1983. na domaćim područjima veoma popularne, bla bla bla, imaju dobar odnos cijene i kvaliteta i tako dalje. I sad iznad svake Sava Gume taj tekst zalijepiti. Nije pametno. Znači nije pametno samo u kategoriju Sava Gume ubaciti taj tekst. Jer stvaramo s tim što imamo veliki dio teksta koji se poklapa s drugim strancama, stvaramo opasnost da stvaramo duplicate content, a to ne želimo. Dakle, prije svega trebamo znati gdje ide tekst i onda napraviti autorski tekst. E sada, kada imamo situaciju kao ovdje, kada sve liči ko jaje jajetu, onda nam je potrebno e, da to kažemo Google-u. E, oni imaju ovdje naravno primjer. Dakle, kako to možemo uraditi i to izgleda ovako. Znači, canonical tag izgleda ovako, koji se stavlja u glavnom u head neke strance, znači u glavu onog HTML-a. Kažemo da landing page strance 2, evo otvorit ćemo, znači strancu 2 ćemo odmah do otvoriti. Vidite URL, lijepi URL kod knjiga ba, čestitamo, dobro ste odradili. I pogledamo, znači imamo ovaj poznati parametar, i kad god vidite parametar, ono, po, vidite veliku crvenu zastavu koja maše, seo zastavu koja kaže proveri šta se tu dešava. P2 je dakle druga stranca, to vidimo i po tome što je ovdje dvica malo uvećana, ovi manji brojevi, jel, grafički, a vidjeli bi u kodu da je pozvana ovo. Znači, ovaj dvije strance liče ko ja i ja, mi to Google trebamo reći. Što u prevodu znači da na ovoj stranci unutar source koda, Treba gore u vrhu, znači ovdje u headu, gdje im je kraj heada. Evo head, ovo je sve zaglavlje, dakle, tu negdje treba pisati neki canonical, jer smo na page 2. Hajmo tražiti canonical, vidite, nema. Znači, ovaj, ova, ovaj shop ne ukazuje google da je ovo verova, druga stranca kategorije. Ne ukazuje na to. Dakle, oni bi trebali... Uzeti ovaj Canonical, Jam je sad nestao, evo ga. Uzeti ovo i ubaciti u svoj HTML. Da sad vidimo kako bi to išlo. Dakle, otvorimo stranicu. E, mogu li ovo sad editovati? Ne mogu, naravno. E, mogu samo ovako. Evo ga, imamo ovdje head. U headu nema ništa, jel? Sad ćemo mi to editovati. I na kraju heada, gdje je kraj heada? Da, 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 evo kraj heda, mi ćemo dodati jednostavno ovaj tag, canonical ref, i ti kažeš od koga si blizanac, a blizanac si od knjiga.ba, ba, .ba knjige tačka knjige.htm. Vidite kako i meni lakše zapamtu URL kad je prirodan. I ovo bi ovako trebalo izgledati i na drugoj stranci, i na trećoj, i na četvoj, i na petoj, na svakoj mora prije svega pisati canonical da priznajemo da je to neki blizanac od ovoga. Ima to mnogo razloga. Znači, uzimamo ovi, ako ovdje imamo pet stranica, jel, da ugasim sad ovo, imamo pet stranica, ako na četiri stavimo canonical, s tim smo ojačali ovu prvu strancu, jer joj kažemo, ona nam je majka, ona nam je uzor ona nam je template, ona nam je tata, ona nam je gazda, ona nam je sve. S tim canonical tagom. Znači, prije svega to radimo. E, sada, ono što sljedeće treba uraditi jeste da ovim tagovima ovdje dole, ovo 1 do 5, kažemo da je to paging. Da Google razumije da je to paging. Ne da oni čitaju 1, 2, 3, 4, 5, nego da mi njima kažemo da je to paging. To možemo isto provjeriti da vidimo. Dakle, ovo piše stranica dvotačka, idemo u search, u, u quell e, quel kod, ja već reći na nječkom, source kod, izvorni kod. E, šta sam rekao da dole piše, sam sebe zbunio, stranica, stranica dvotačka. Evo ga. I vidimo tu jedinicu, D D jedinica, nestala, evo, trica, četvorka, petica, i zašto nema jedinica upisana? a ne postoji prijašnje. Dobro, znači imamo, evo je jedinica, dvica, trica, četvorka i petica. I vidite da je on sebe čak napravio klasu, current, znači current, znači trenutno, trenutno je ovo druga stranca koju prikazuje, to je uradio iz CSS razlog da ova dvica bude veća. Ali nemamo nikakve druge indikacije. By the way, po ovoj ikonici, ovdje po fav ikonici, možemo prepoznati da se ovdje radi o Magento shopu. Također imamo plugin koji nam kaže, ja imam ovdje plugin koji kaže u kojem se CMS-u radi i on meni kaže da je ovo Magento ili ti ga Magento. E, ovo kako on uradio je funkcioniše, ali Google ovo neće pročitati kao paging. Mislim, neće ispravno pročitati. On će skužiti stvari, ali zato što ovo P je jednako 1 i page jednako 1, 2, 3, 4, 5, često se koristi kao parametar da se prikažu peđinzi. Međutim, P1 njemu ne treba. Vidite, ovo je greška. Znači, prvo što radi, idemo logički, linka na početnu strancu, jel, na početnu strancu kategorije. Koja je ova? Vidimo da nema nikakvih parametara i da smo na stranci 1. Kad odemo na stranicu 2, vidimo da smo na stranici 2, imamo link na, na prethodnu strancu, na onu koja nam treba. Međutim, taj link nije ispravan on vodi na jedna, na upitnik p 1. Prva greška je da ovo treba ovdje maknuti. Znači početna stranica je ta. E, ove ostale strance su u redu i e, sada je pitanje kako google olakšati da prepozna to. Zato postoji nešto što se zove rel prev tag. E, sad ćemo otvoriti. Evo ga. rel next i rel prev tag. Znači, evo vam artikal u, na chat, samo malo, evo ga, dakle, e, to su tagovi, evo vam dole kao primjer kako se, e, zašto se oni koriste. Znači, one služe da ukažemo u u imate primjer kako izgleda na prvoj stranci, kako izgleda na drugoj, kako na trećoj i tako dalje. Evo, onda second page na drugoj stranci kako treba izgledati, evo kod. Uzet ću taj kod i otvorit ću sad ovo u source kodu što su oni radili u svom editoru da vam pokažem. Dakle, instrukcije koje imamo su sljedeće To treba ovako, a mi trenutno imamo ovako. Evo ga, znači to su te stvari. Sada malo ovo snimim kao HTML da primjer jedan. Tačka, ha, tema da malo dobijemo boje. Evo Dakle, ovaj paging dole, prije svega ima jednu grešku, nju ćemo odmah ispraviti, znači treba ovo skloniti tu. Mi smo na stranci 2, jel' tako? Trebamo reći google koji link nam je, jeli, prije, a koji link nam je poslije. Znači, koja stranca je prije dvice i koja je poslije dvice. Prije dvice je, dakle, ova, ovdje, evo ukucali smo i uzmijemo samo taj rad. Znači, možemo uzeti da ovaj rel prev ubacimo ovdje. Jel? Može i na kraj, nije bitno na koje, evo ja ću staviti na kraj da vas ne zbunim, je ref, neki od vas poznaju. Evo, znači to bi bilo tu, a ovdje bi bilo rel next. Znači, postoji ta mogućnost da ukucate u kod to, previ next. I ako smo dakle na trećoj stranci, prev će biti dvica Četiri će biti next, prev znači previous, prethodni, next znači sljedeći na englesku. I tako ćemo značiti na svakoj stranci, to programjeri znaju isprogramirati, vi morate samo reći šta. A možete i ovaj tag, ovakav kakav je, staviti u head strance. Znači ponovo uzmijete samo, uzijeli bi ovdje sad url-ove, ove, ovaj, stavili bi prev, uzijeli bi next i ovaj dio ovdje uzeti i staviti u head strance broj 2. I onda će to biti Google sasvim jasno šta mi tu radimo. Malo sam ovaj uh, editor raširio pa piše bijelo po bijelom u čatu. Sorry. Eto, to je znači rel prev. Potrebno je ubaciti rel prev na neke stvari. Ako želite, naravno, uvijek uvjeriti se kako su neki drugi uradili, otvorite bilo koji veliki šop u inostranstvu. Znači onaj što sam vam ja pokazao, ona sam posluga, otvorite Amazon, otvorite bilo koji veliki šop koji dobro rangira, za onaj Zalando na primjer, tako dalje, otvorite tu strancu i vidjet ćete kako su oni uradili, ako se ne možete sjetiti šta je najpametnije. Dakle, imamo dva preduslova da uradimo paging kako treba. Da stavimo canonical kako treba, da stavimo rel Prev i rel next kako treba. Da li dole u linkove, da li u header, e, nije, ne pravi neku veliku razliku, Google će skontati. I to radimo i za treću, i za četvrtu, i za petu. Međutim, sad za pauzu ću vam dati nešto za razmišljanje. Vjerovali ili ne, već smo došli do pauze, dakle, onaj, još pet minuta. Ja meni ovo ne znam je li kad brže je prošlo. E, i sada je bitno da pitamo se ako a, ajmo malo crtati, nismo dugo crtali. Ajmo malo crtati. Idemo blank diagram. znači imamo e, homepage, ajde živ i zdrav bio, malo gasa, gasa. E, evo imamo homepage, ne sam ni pisao da je homepage. On se dijeli na recimo tri kategorije, je Te tri kategorije na još tri podkategorije. I onda te kategorije linkaju na nekakve proizvode. Samo ću malo ono obojiti ovo, zašto, gdje su mi boje nestale? Šta mi se dešava s bojicama? A, neću sad i sad strašit, ali gdje mi nestadoš? Evo jesam se prepuo da su mi nestale boje hladno, toplije, još toplije, vruće. Znači, homepage, kategorija, podkategorija, proizvod. E, sad, kad zamislite, imate odavde 330 linkova. Odavde 330 linkova i u svakoj ovoj, znači, kategoriji imate još onih paginga dosta. Znači, imate, pored onih 343 linka, imate još 10 linkova do pageve. Znači, ako link choose ovdje krene sa 100 pojena, ovdje će doći 0,3 pojena, znači u onom slučaju super knjižare, 100 pojena sa 300 i nešto, evo 0,3, jel mu ostane o to 0,3 podijeljeno opet na 300, ostane mu 0,001 i onda to podijeljeno na 300 mu ostane nešto sasvim, znači ništa, znači evo minus ništa mu ne ostane na proizvodu, a ako na, paging još ode, onda na pagingu još puno toga troši. Znači moramo kontrolisati prije svega kuda Google bot hoda, znači moramo reći haj ovda, haj onda, mi ako njemu kažemo ovo jesu znači druga i treća i četvrta stranca, ali mi želimo da ti nas nagradiš za majku kategoriju, za početnu strancu. Znači to smo mu rekli putem kanonikala. I onda je bitno da mu kažemo šta će on s tim da mu dajemo instrukcije da li sa ti stranica da ide u knjige ili da ne ide i da li želimo uopšte da te strance na kraju završe u indeksu. Jer ako stavimo canonical, i dalje ne znači da Google to neće uzeti u svoj indeks, ubaciti u svoj indeks, samo zato što neko drugi to nema. Pa malo razmislite kako bi se to možda moglo kontrolisati i zašto je to bitno. Znači prije svega raspoređujemo link juice bolje, a link juice ide tamo gdje može Google doći. A mi Google bota možemo usmjeravati, haj ovdje, haj ovdje, ovo nemoj indeksirati, ovo, ovo, ovo indeksira, ovo nam je bitno. Sve te stvari možeš davati instrukcije google samo ako znaš kako i ako se razumio preko jučerašnju lekciju o link juice -u. Ako neko nije razumio, nije čudo da pogledate taj video 3-4 puta dok vam bude jasno jednom dok u životu to ne uradite ono pravo ne izračunate ne sjednete nećete u potpunosti ni razumjet ali suština je da je taj lijevak funkcioniše da lijevak može imat puno e, internih linkova, da te stvari treba znači e, kontrolisati e, tako da to ćemo poslije pauze dobro došli nazad d tu smo opet da nastavimo jao, jao. evo ga Dakle, došli smo do toga da sada želimo da kontrolišemo šta da ide, šta Google, kako Google da pokupi sve. Znači, prije svega nam je u interesu da, vratimo se na ovo ovdje, da Google učita ove knjige. Ukoliko knjige nisu linkane s početne strance, ne postoji način kako će oni doći do kako će doći Google do knjige? Znači, da bi došao do knjige, moramo negdje tu knjigu linkati. Sad će neko pita, zar nije dovoljno staviti u sitemap? Nije, znači mora imati link juice -a. Znači, link juice, ako s nismo linkali knjigu, jedino mjesto gdje ćemo je linkati, ali jeste u kategoriji pod podkategoriji knjige koje se nalaze na prvoj strani, za njih se ne brinemo, oni će jel pokupiti, a šta je sa onim ostalima? U ovom slučaju Google bot ide na ovaj link i onda indeksira ove knjige, pa ode na ovaj link, pa indeksira knjige i tako dalje, i tako dalje. Prvo što smo stijeli spriječiti, canonical tagom, da Google ove strance gleda jednako, već da ide sve na prvu strancu sa link juice, to smo rješili, kroz Canonical Tech. E sad mi želimo također da nam ove stranice, ove sad druga, treća, četvrta, peta, ne završe u Googleu, ali da Google prati linkove unutar nje. Znači, kažemo Google-u, slobodno ti uđi, vidi šta ima, razgledaj, pokupi te knjige, a u tu strancu na kojoj su linkovi za ove ostale, nemoj, molim te, stavljati u Google indeks jer mi ne treba. S time, kad stavimo, kad kažemo, ova stranca ide na no indeks, a ima canonical. Sve vrijednosti, znači te strance s tim činom no index, kad kažemo, prelaze na onu kanoniziranu verziju stranice. E, sad imamo i članak o no indeksu samo da nađem, gdje je on, ovo smo obradili, ovo ćemo obraditi, obradit ćemo, evo ga no index. I imate u ovom članku, evo i kako izgleda no index. Znači u head strance samo stavite ovo, evo ide i na chat. Znači, na vrh toga, na u headu stavite no indeks. Ako kažete no indeks, on kaže ok, ali pita sad hoću li ja dalje, neću li ja dalje. Nešto sam pročitao loop, nešto na, na, na čatu, pa rekao da ne lupa se muzika. Ok, e, dakle sa ovim no indexom smo mu rekli šta će se raditi, nemoj u Google indeks, Sad će svi pitati, pa šta radimo SEO ako onda ima stranica koje nećemo u indeksu? Pa imamo da kontrolišemo link juice jer korisnik nikakve koristi nema od toga ako dođe na shop, u shop i bude na stranci 5, 6, 7 ili 72, zavisi koliko imaš proizvoda. Šta će on s ovim ovdje? Ne zna se snaći, ne zna odakle da krene. Želimo da to kontrolišemo, ali želimo da knjiga završe u indeksu. Zato kažemo no indeks za ovu kategoriju, ali mu kažemo, pošto se on pita da li će onda prati te linkove, pošto nije u indeksu, ili neće pratiti te linkove. Jel? Onda mi njemu kažemo follow. Znači, drugi tag, evo ga ovdje, ima no follow i follow. Isto u headu. Evo primjera. Znači, kao što vidite, piše robots, na, naredba za robote, kao što je Google. No follow ne prati. Mi ćemo koristiti follow. Ako se vratimo vamo na... No index, vidimo isto da je robots, ali no index. Što znači u prevodu, mi ćemo na našu stranicu, koja je ovaj, ja ali sad ja samo skraćujem muke, neću sad sve, čitav HTML pisat, u head ide dakle ovaj dio. Ovo bi svakako isto išlo u head, da malo, samo malo pospremimo da ne bude da nas uh, neko kritikuje zbog sitnica. Evo ga evo head i head, znači i žarko pojednostavljeno, ali da se zna, u headu možemo staviti robots, no index, zarez, follow. I mi s tim kažemo njemu, nemoj mi to u index stavljati, ali prati linkove, prati mi knjige. Ako stavimo index follow, znači maknemo ovo no, onda smo dobili naredbu što je za, za većinu stranica takva, recimo za početnu, je index follow. Molim te, indeksiraj, molim te, prati linkove. A može biti i index no follow. Znači, recimo, spisak e, e, svih prevaranata na internetu. Na domaćem tržištu. Mi smo sad napravili članak, ok, ide indeks stavili smo neke linkove koji ukazuju na njih, a ne želimo da budu, da dobiju link juice sa naše stranice. možemo za svaki link pojedinačno reći no ili ne, to ćemo raditi nekad kasnije, a možemo reći za komplet sve linkove unutar te strance no follow. To je izuzetno rijezak slučaj, znači ne treba nam. I može biti no follow, no index, znači nemoj mi ni indeksirat, nemoj mi ni pratit, onda Google tu odustane. A jako često dobijemo ovo što smo sad spomenuli, noindex follow. I može kad se pitate zašto neka stranca nije u indeksu, nije u, u serpovima provjerite da niste tu pod strancu taj landing page stavili na no indeks. Znači, bitna je ova stvar. Možete ostaviti ovdje i indeks, Tipa ako nemate puno kategorija, možete ostaviti i indeks, ali onda šta se dešava? Ako imaš 300 pod stranica, Google će obići svi ti 300 stranica. Ako imaš 3000 stranica, Google će obići i 3000 stranica, znači pod stranica u šopu, u blogu i tako dalje. Ako imaš 30.000, već tada zavisi koliko imaš trust. Ako nemaš dovoljno trusta, Google će ići na sve jednako i onda samo jednom stane i prestane. Zato što nemate tako zvano crawling budžeta. Šta je crawling budžet? Kako se koristi? To ćemo raditi u senior školovanju. Znači to nije za juniore, Junior samo treba da zna da na kategorije treba provjeriti ukoliko je malo veći shop da je novo index follow. To je ono što trebate upamtiti, kako kontrolisati crawl budget i tako dalje. To ćemo raditi u školovanju za seniore. To nije za juniore. Vi treba da znate kad radite takozvani SEO audit kao junior, dođete, ti idete tipski početna stranca, pa šta trebaju promijeniti? kategorija, jer ka svaka kategorija liči drugoj kategoriji. Vi kad ispravite tehnički jednu kategoriju, dakle, dadnete upustvo programirima da oni isprave, kada isprave template, oni je ispravljeno svugdje. Onda idete pod kategoriju, pa analizirate, kaže popravi onda, onda svugdje poprave i onda dođete do proizvoda i popravite sve proizvode. Naravno, tekstovi su unikatni, ali tehničko okruženje u šta spada, Canonical tag, u što spada robots tag i tako dalje, oni se mogu namjestiti, programjeri znaju kako se namjesti i da to bude na svakom tipskoj stranci isto. I to je bitno da znate, da je možete napisati, molim te, kod svake kategorije ubaci mi no index follow. Da bi e, imali mnoge koristi, neke od njih ne morate razumjeti, bitno je kao junior SEO, da znate šta treba provjeriti. Ja sam objasnio zašto, ali stvarno shvatiti možete tek nakon dugo iskustva i kad razumijete kako Google roboti uopšte funkcioniraju. Tako da vas neću s tim zamarati, niće to ko vama tražite. E, znači, riješili smo tu stvar. E, to sve što smo mi sad uradili e, putem e, tagova, mi možemo uraditi preko robots.txt, to je evo, ja, evo ovdje, jel? Yes. To je file koji ubacite u root, znači u početni direktori zajedno sa početnom stranicom, ubacite file koji se zove robots.txt. On izgleda uglavnom ovako. Samo ova dva reda imaju u njemu. Nema ništa više. E, tačnije ovaj. Vidite, razke samo u jednom znaku. Ova dva reda koda kažu Googleu, Google bot, vidite naredba samo za robota Googlea. E, zabranjujem ti pristup ničemu. Znači, ne, u prevodu ne zabranjujem ti pristup niti jednom stranci. Možemo drugačije reći, Google ne smiješ nikako ući. Samo ako kažemo disalo, znači ne smiješ ući ni na početnu strancu, aj ti marš. I on će poslušati, on ode, on neće ulaziti. Dakle, u robots.txt u jedan znak vas može koštati, da je stranca u Google i da je čitavu da indeksirate, da čitavu Google uzme van. Jer ako ne može ući, on ne želi da prezentira sadržaj ko, za koji ne razumije šta je i on vas izbaci. Znači sami sebe možete izbaciti jednim jedinim znakom koji je ovaj. U taj file, taj file se zove znači robots.txt, ima samo te dvije linije. Možemo u robots.txt reći gdje nam je sitemap, dodam ovu liniju sitemap, pa link to xml sitemapa. I sad možemo raditi određena pravila. Možemo mu reći nemoj u taj direktoriji, nemoj uh, uzimati mi određene parametre itd. Može biti recimo da imate na stranci uh, Šta ja znam, evo, nam prvo, opet vibrator, jel? Imate običnu radnju, ali imate kategoriju vibratora, ali ne želite da to popularizujete, tu kategoriju, i jednostavno želite to zabraniti, onda ovdje unesete tu kategoriju i ne date da uđe. Neki ljudi, recimo Google, brane da uđe, u onaj Impresum i, i, i onaj GDPR fajlove i tako dalje, možeš im zabrandati, čitaju Javascript, CSS i sve to, sve to može, ali vi ne morate to kao junior SEO znati, vi trebate samo provjeriti e, da li je e, sve dozvoljeno, da li je ovako na početku da li je sitemap plinkan, a ne mora biti tu sitemap plinkan, i da li su odrađene stvari disalovane, da li su neke stvari zabranjene. Vi to pročitate i najbolje bi bilo da tu piše samo ova dva reda, da ništa putem toga ne kontrolišete. Jer možete i pojedinačne stranice staviti na no indeks kroz robots.txt. Nemojte to raditi, Google preskače te stvari. Ima fora i forica kako se mogu neke stvari uraditi, ali to nije za junior SEO. Vaš posao kao junior SEO je da provjerite ove stvari, da li je tu sve u redu, koji su izuzeci i da pitate, recimo ako je ovo sad taj fail koji ste našli, da pitate odgovorne zašto je ova stranca new stickers s zašto je ona, ne date Google da uđe, zašto nećete ide u temp directory, zašto nećete u ovaj, sve ispitaš jer može, biti problem da je nešto kroz to blokirano. Pogotovo ako koristimo takozvani univerzalni parametar koji je zvijezdica. E, o robots.txt-u možete na ovoj stranici mnogo toga pročitati kako se koristi, ali za ovo što mi sad radimo za kategorije, u ovoj fazi robots.txt nije toliko bitan. E kad smo već kod robots.txt-a da e, odradimo... da odradimo e, i još jedan bitan file koji je e, isto u root folderu, znači u root e, zapisu, e, stoji zajedno uporedo sa robots.txt, a to je htaccess. Taj file se zove uglavnom .htaccess, evo ga ovdje. Znači to je njegova, e, njegovo ime. Tačka inače na Linuxu, jel, znači na serverima, pošto većina servera na Linuxu, sakri taj fail da ga niko ne vidi. Znači, ako uđete preko FTP-a, lem način da uđete na server, znam, ali većina vas to tako radi, preko FTP-a uđete na server i tražite ovaj HT Access i ne vidite ga. Morate u svom FTP klijentu ukucati da vidite Unvisible Files, to je uglavnom Linux naredba minus h minus l, ja mislim, za neke koji će prustupati preko konzole. Znači, prvo pronaći ovaj fail nekad nije jednostavno, ali to nije vaš posao. Vaš posao je da kažete, dostavite mi ovaj fail, oni vama dostave mailom, vi pogledate šta piše u njemu. E, u njemu pišu fore kao što su ove. Znači, ako otvoriš domenu, na, bez www, evo ovo što smo ovdje radili, znači vratimo se. Ja kucam, ne kucam www super, super nego kucam bez www. I gledate šta se desi, on meni otvori www. I sa ovim pluginom mogu vidjeti šta se tu desilo. Da, malo prije prikazalo bilo, Sad ovaj, ne znam šta se dešava sa pluginom, ali ajmo još jednom, super knjižara, t, tt, tt, i ne prikazuje A on uradi redirekciju, nebitno. Malo prije prikazalo, ako se sjećate, ne traži ja sad zašto to nije, prikazao, uh, ht, može se dakle ovdje reći da preferiraš uh, www verziju ili da pre, uh, preferiraš non www verziju. Evo ovdje imate www, without www. Imate oba načina. Dakle, tu uglavnom pišu, piše ta stvar, piše još jedna stvar, da preferiraš HTTPS nasprema HTTP. Ukratko izgled, HTTPS je sigurni način učitavanja sadržaja na internetu, koji koristi SSL certifikat i ono gore vam pozeleni. Znači, evo i ovdje imate ovaj katanac i kaže konekcija je sigurna. Ima ovdje certifikat, i kaže, ok, ovi koriste HTTPS i evo ga. Ajmo kod super knjižare pogledati, oni imaju katanac, sigurno imaju certifikat, imaju HTTPS. Međutim, ako ja otvorim HTTP, on će mene redirektovati na HTTPS. I to vidimo, evo sad ovdje u pluginu. Evo, znači, da me je prebacio putem 300 jedince na www verziju, ali mi nije ovdje učito ispravno da je bila non www verzija. To je nebitno, ali ste vidjeli očigledno da je to se deslo. Te stvari bilježimo tu u HT Access fajlu Kako tačno morate sami naučiti, onaj, možda jednom se posvetim tome jer kasnije će biti jako bitno, imaju jednostavni načini da se upisuju, znači možete napisati nešto kao što je ovdje kažete stara stranica tačka html, to meni redektoru na novu stranicu tačka html. Vrsta redirekcije je 301, to ćemo tek raditi, i l nešto znači kao lijevo, ali nije bitno s lijeve ili s desne strane, to za vas nije bitno. E, dakle, e, redirekcija jedna i na drugu strancu. Kao što neko rekao, ja bi izbrisao onaj blok članak, ali imam par linkova na taj blog članak gdje kad dođe korisnik neka ga proslijedi na ovaj novi članak i nek proslijedi linkove na taj novi članak. Način na koji ćete uraditi je 301. Od tim 301, 2, 7 i tako dalje, 500, 400, 4, za koji dan. Ali ovdje je bitno da znate da je to jednostavna naredba, znači možete reći ide od A na B, Isto jednostavna naredba je sa ne www na www ili obrnuto www na ne www. Vjerovatno će biti pitanje pa šta je sad bolje svejedno i odlučite se samo za jedno. Mora imati jedna verzija. I kad Google može da pristupi tipa ne www verziji, imate www verziju, mora biti canonical na ne verziji. Ako ne uradite HT Access kako treba, mora canonical svugdje biti tačan. A imate nekoliko varijanti, HTTP sa www, HTTP bez www, HTTPS sa www, HTTPS bez www. Znači imate četiri varijante, jedna smije biti samo moguća, ove tri morate redirektati ili canonical tagom uperiti na glavnu, na majku verziju. I to radite putem ovih ekspresija koje možete naći na blogu i to je ključna riječ, sada možete raditi regularne ekspresije. Znači, možete prepisivati, rewritati URL-ove. Dakle, knjižara ova, da bi sad ovo ovdje, vratimo se na kategoriju, na početak, samo malo. Evo nas, jo, nije još jedan. Znači, da bi ovaj URL glasio dječje knjige 009, da bi on tako glasio, nije potrebno puno programiranja, nego treba napisati regularnu ekspresiju koja rewrite-a, koje prepisuje ovaj URL sa parametrima u URL sa ovakvim stvarima. Znači, nije nikakav problem. Međutim, kod ovog shopa ne bi to bilo moguće zato što da piše ovdje e, kategorija, da je ovako da piše, recimo, da vam pokažem kategorija, znači varijabla kategorija dječje knjige, na primjer, da to piše, to bi se moglo regularnom ekspresijom u u prepraviti u ovo, znači, u ovo. Bez ikakvih problema. To radi i WordPress. To je WordPress radi, znači imate u WordPressu podešavanja gdje birate očite ove parametre ili prirodni URL-ovi. Kad vi prebacite WordPress samo HT htaccess file upiše regularnu ekspresiju, regularni izraz koji to radi. Kogod poznaje riječ regularni izraz, on zna da se s tim stvarima nije zafrkavat i da to nije baš jednostavno za e, normalnog prosječnog čovjeka. Stoga opet vaša, vaše znanje nije u tome da vi to prepravljate ni da kažete kako treba biti. Dakle, ako ima neka regularna ekspresija da bude, treba vam, vi je ne znate kao junior SEO, senior mora to znati, junior ne mora, vi kažete vašem sistem administratoru ili onom koji je zadužen za HT access file, koji je većinom neki devop ili sistem administrator, meni treba da on radi ovo. Može li to? <tuh> Možeš ti to popraviti? Možeš li mi pomoći? Tako dalje. Malo vodice da uzmem. Dakle, HT Access file je jako bitan file, kao i robots.txt i mnogo se stvari, upravo ta dva fajla, iako i nigdje ne vidite ovako, može zeznuti. Dobro, znači da ponovimo, rel prev dole, na, za kategorije sad govorim. Provert H1, title tag, meta description, količinu H1, kako je linkovano, ima li, ima li ovaj, paging dole. Ako ima paging, da li paging ima next i prev, da li na svim prevovima, da li je canonical tag na početnoj i da li su sve strance osim početne na no index follow. Tako bi trebalo školski po standardu da se uradi, to za kategorije. To je bitna stvar da se tako uradi, pojašnjavao sam zašto. I preporuka dakle za right wiki na engleskom jeziku, pogotovo na njemačkom ako znate još su bolji članci, odlično napisani. Sve tu imate, imate primere kodova da vidite kako stvari stoje i tako dalje. To bi to bilo vezano za kategorice. Možemo možda još nekoga pogledati. Evo da vidimo, ne znam, ne znam koga. Ko bi to recimo morao imati? Morao bi imati recimo njuškalo. Njuškalo bi to morao imati. Evo uzet ćemo nekretnine. I ovdje već imaju nekoliko nekretnina, ali nemaju strance, znači moramo iz prodaja stanova. Evo ga paging, tu je paging u njih u pod pod kategoriji i kako je urađen, da vidimo. Da vidimo. Prvo ćemo provjeriti ove opet standardne stvari. Jezik hrvatski, dobro, kanonikal na samog sebe. To ćete često vidjeti. Zašto je to na samog sebe? Zato ako ukucamo HTTP. Na toj HTTP verziji će biti Canonical Navog tu. I vidimo da je ovdje redirekcija bila 307. Znači sa HTTP on je nas redirektovao 307 produžetkom umjesto 301. Velika greška od škala, njuškala, javte im. E, dakle, onu HTTP verziju da možemo učitati, dobilo bi ovaj kanonikal koji ovdje piše i on bi nam rekao, idi marš na ovu strancu, vidi tamo, to mi je majka, nisam ja bitan. Tamo dođe, vidiš, 55 karaktera, savršeno iskorišteno, ne znam je li sad ispod 550 piksela, ali izgleda da jest. E, prodaja stanova i stanovi prodaja, to je malo bez veze, to se zove keyword stuffing, kad bez veze lupaš keyword, Više puta samo da bude tu iz nekog glupog razloga koji nije SEO jer nema nikakve koriste tog ponavljanja. Description je uh, kratak, nekretine prodava stanova, veliki izbor stanova, mali mogla smo sa sliku, može to i bolje. Da vidimo H1, H1 im je uh, kratak, ali je 1 i onda imaju puno H3 i H4 -ku. i oni linkuju H3 uh, na proizvode što je sasvim ok, Jer H2, H3, sve zavisi od strukture, ima li teksta, nema li teksta. Da vidimo, oni tvrde da je ovo prodaja stanova, da vidimo kako stoji u Hrvatskoj Steam. Prodaja stanova. Četvrti su, znači mogu se popraviti. E, I da vidimo njihov taj paging kako izgleda. E, šta je pisala sljedeća, jel? Jeste, evo ga, 2, 3, 4, 5. Vidimo da su batoni to nekakvi, znači nisu uopšte linkovi. I ovdje na tom dijelu nema rel prev next. Da vidimo ima imali prev gore. Onda ćemo ovako, pošto nas šalta nema. Nema, ima evo canonical, još nekakvih stvari, ali rel prev next nema čak ni njuškalo. Jako loše. Ako odemo na drugu strancu, ova bi trebala biti no index follow, Međutim, ona je index i follow. Imam ovdje plugin koji mi to kaže. Vidite, index i follow. Dakle, nisu dobro uradili. Može se to puno bolje uraditi i naravno oni moraju voditi računa u crawler budžetu, što jako malo ljudi zna uopšte kontrolisati, ali vi ste sad naučili dio kako to treba uraditi. Dobro, dragi moji, sada bi trebali da se posvetimo pitanjima. Svašta sam vam nešto rekao. Vjerojatno će biti raznih pitanja, ali danas smo odradili kategorije. Sutra ću se malo odsvrniti na podkategorije i na proizvode. I e, te proizvode onda ćemo posebno brati da vidite kako se može svaki page napravda ima neke e, e, SEO koristljivosti. Od toga, o tome sutra a vi malo vježbajte čitajte no index index follow no follow robots txt, HT htaccess sad počinje ono kad ja i nemam mjesta da vas učim šta su regularne ekspresije kako se pišu redirekcije ja ću vas naučit koje postoje redirekcije kako one izgledaju primjer jedan u htaccessu i sve to međutim Neću ja vas učiti kako se to piše, sintagme, ht access kodova i tako dalje, to ćete morati malo sami da se potrudite i izvježbate na vašim proizvodima. Bitno je da neki će reći, aj, kod, ne, kod mene nema ht access, tačno je. Znači, može biti Windows server da nemate ht access, nego nešto sasvim drugo i često se desi da, iako ste na Linuxu, iza toga ne stoji Apache server. Samo ako ima Apache server, onda imate HT Access. Ako je recimo Nginx, iza toga onda se neko, ima drugi config file u Nginx-u u, u kojem se to upisuje, a ne u HT Access fajlu e, na Balkanu je 95%, po mom, ono što sam ja vidio, je e, HT Access, ali strance recimo kao njuškalo, e, veoma moguće da oni nisu na e, tako jednostavnim serverima, nego na mnogo većim kompleksnijim i kad želiš malo jači page speed, ideš na engine ako ga znaš, naštimat. Ali to je tamo senior opet. Počeo sam da pišem šta je za juniore, mediore, seniore, pa mogu jasno da polako razdvajam e, gradivo jedno od drugog, da vas ne preopteretim. Nemojte misliti da je ovo pretjerano za junior seo Nije, to je tačno na ovom nivou na kojem vas sam do sad, e, dostavio. Naravno, što više ispoštujete, bit ćete bolji junior, što manje ispoštujete, loši ste junior. Ja sam uvijek bio te ambicije da kad radim stvar, radim kako treba, a vi ćete sami za sebe odlučiti šta je za vaš život i vaš, vašu psihu, kako vi gledate život najidealnije e, po vašem mišljenju. E, dobro, idemo na pitanja da vidimo šta ima, šta nema. U ima pitanja. <laughs> ima pitanja. Mogu vas i damire ovaj, malo brojeve poredati. E, dobro, ovo smo radili juče. Da li GIF na stranci usporava load? E, nismo danas pričali o GIF-ovima. Znači ja ću ovaj sad, ovdje ću bacit neki ovaj crveni. Ovaj slajd nam više ne treba i iznad ću pitanja koja nisu trenutno relevantna. Koliko je pametno imati AMP verzije, nismo pričali o AMP-u. Šta ako nam neko linka na proizvod ili post? Ne razumijem pitanje, brišem ovo pitanje. Ništa apsolutno nije jasno. Juče sam onaj, o, nakon konsultacija e, na after partiju na Twitchu skontao da pitanje koja se ponavljaju odma režijem, e, jer gubimo vrijeme onima koji žele napredovati to je ponavljanje od kojeg nema koristi, neke stvari vrijedi ponoviti, a pitanja koja nisu dobro formulisana, neću više gubiti živce i pričati vam da trebate bolje formulisati, samo ću vam izbrisati pitanje, pa vi ponovo postavite kako treba pitanje da li SEO junior treba sam ovo da uradi na sajtu koji je optimizuje u nekoj firmi ili je potrebno da samo zna da treba da se uradi, da. To sam kasnije već odgovorio, vidio sam onako nekako u čatu pitanje, odlično pitanje baklavce ponovo odlično pitanje, e, ne treba on da to uradi, ti kao SEO nikad ne trebaš jesti kodirati, osim ako nisi toliko lud, pa si uzio nekom da radiš i web strancu i SEO i sve, i sad dio tvojeg posla se odnosi i na ovo. Znači pravi junior SEO radi u firmi, ne dira kod. Ja ću vam pokazati kako se pišu takozvani tiketi ili vi to možete vidjeti kao e-mail prema programjerima ili prema tim lidu programjera koji će dati odgovornom programjeru da to uradi. Kako se piše takav task, takav tiket, kako treba da izgleda po pravilima Agile developmenta i Agile project managementa da njima to pošaljete i da oni znaju šta da urade, a da ste vi sigurni da neće pogrešno razumjeti. Jer tu vrlo često nastanu e, mnoge i mnoge neke svađe, samo zbog toga što tiket nije ispravno napisan, pa ću vas naučiti. Odgovor dakle ne, ti ništa to ne moraš sama raditi, nego ćeš ti napisati upustvo drugima da to urade. Ali moraš znati kako se radi, ali ti u ne moraš. Ako postavimo na homepage linkove tag real no follow. Da li će se del link juice i na te strance? Ne. No follow znači Google ne, ako na početnoj stranci staviš no follow na neku strancu, pod strancu, Google neće nikad ući na tu strancu, ako svi linkovi koji pokazuju na tu strancu budu no follow. Ako negdje tamo ima zakopan follow link obični, onda će ući i vrednovaći. Dakle, ako staviš real no follow, tačno je, ne ide link juice na tu pod strancu. Ne ide. No follow svađa ima milion u seo svijetu, ja vam govorim opet kako je standardno mišljenje, ima devijacija od tog mišljenja sa obrazloženjem i posebnim circumstances, okolnostima, postoji kad se drugačije reaguje, drugačije tumači, ali standardno no follow kad staviš na neki link, tamo ne ide link juice i služi baš zato da ako linkaš nešto što ne, ne želiš linkat, ali eto moraš u tom trenutku staviš nofollow. Često recimo kupite članak na nekom portalu, onaj plaćeni, vidjet ćete da linkovi unuti ti članaka su često nofollow. Dakle, portal neće da vam dadne link, ali vam daje članak. E sad, kome to odgovara, neke kupuje. Šta ako vam neko linka na proizvod u post na blogu? je li link dijeli dalje sa linkovima tog posta? Šta ako neko linka na proizvod u post na bloku? Ko linka kume? Ti linkaš neko eksterno linka... Uh, ne razumijem pitanje. Džaba gubim vrijeme. Ponovo. Ponovo. Znači, pitanje ne valja. Brišem definiši bolje pitanje. Kako usmjeravamo Google bota? Pa to smo upravo danas naučili. Ovo je vjerovatno e, bilo e, onaj pitanje prije što sam pokazao. Ovo su osnovni elementi, robot take, follow, do, follow, no, index, index i canonical. I naravno ovi redirekti e, preusmjeravanja koje ćemo raditi vjerojatno sutra ili preko Da li moram da stavljamo follow, index ili se podrazumijeva follow, index? Odlično pitanje, Tamara. Ako ne staviš ništa, Google smatra da je e, index follow. Znači, ako ništa ne staviš. Da, ideš na sigurno, stavi ti ipak za svaku stranicu, zato što postoji mjesta kao taj ludi e, robots.txt, gdje može neko da li naumpas da tu upiše no index, pa da stvara probleme. Bolje je se osigurati svugdje da imaš e, robot meta tag i da piše index follow i da ti samo promijeniš tamo gdje treba no follow ili no index ili oboje. Redirect u HT Access. da li je pogrešno koristiti sve stanovišta? Ne, to je jedini ispravan način. Ima nekoliko vrsta uh, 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 redirekcija, radit ćemo preko sutra, ne znam kad, i vidjet ćeš tu da je HT Access najispravnija varijanta. Najgora varijanta su JavaScript uh, redirekti. Može li lista tih plagina, bude uvijek, ne mogu sad svaki plugin predstaviti, kad bud, dođemo do te teme, predstavit ću ili ću jednom samo komplet sve linkove vam predstaviti, pa da vidite. Znači ovaj koji smo koristili, Meta SEO Inspector, to je ovaj, danas smo predstavili Link Parser, e, drugi i treći čas smo predstavili i prvi čak čast ovaj Fetrank i e, koristim za ove redirekcije, zove se Redirect, Redirect Path, Redirect, Redirect Path, i ovaj ovdje se jednostavno zove index follow, ili se tako nekako zove. Ne znam, otvorit ću svoje Chrome plugine jednog dana pa vam pokazat. Vama Vi trebate u ovoj fazi kao Unio Resio da ručno provjeravate, jer vidjeli ste malo prije da je meni za ovu, za redirect pokazalo pogrešno. Vi morate ručno to provjeravati. Idemo dalje. Da li je bolje da kad imamo nekoliko strana, napravimo da se otvaraju nove strane. Kada scrollujemo, a ne klikćemo, klikamo valjda. Klikamo, dobro. 2, 3, 4, 5, s obzirom da je vrh lakše, aj vrv. vrh lakše za kupca, vjerojatno. Joj, mrsko vam pitat, vjerovatno pa napišete vrv. Ja, ljudi, daba, ba, <laughs> ne bom daj, Da je vjerovatno lakše za kupca, samo je propostavljam da je to bolje. Zašto je za kupca bolje? Idemo ponovo, idemo, došli smo ovdje. Je li kupcu bolje da sad ovako skrola i skrola i skrola ili skrola ili mu je bolje da ti malo njemu podijeliš ovdje ovo na područja pa da on kaže, ah, ok, mene interesuje samo bojanke pa da mu tu izdvojiš neke bojanke da uradiš neku priorizaciju, a ne da vječno skrolaš prema dole. E, dakle, tvoja pretpostavka da je skrolati prema dole bolja za knjižaru možda je tačna, možda nije. Treba AB testing usability napraviti. Za knjižare sam poprilično siguran da to e, nije bolje, a za fashion je nekada bolje. Jer kad tražiš haljinu, gledaš samo slike haljina i onda staneš na onu koja se sviđa. Dok kod knjiga to nije tako, moraš malo opipati kako ili šta korisnik želi. E, sa e, SEO aspekta bitno je šta ti piše na kraju u takozvanom rendanom kodu. To što ti spominješ da se stalno dole otvara, to je takozvani lazy loading o kojem smo pričali. Sad kad ja dotaknu dno, da on meni još otvori, još otvori, još otvori. To je JavaScript. Kad god čujete JavaScript i SEO, to imaju određeni problemi s kojima Google lagano izlazi na kraj, ali vi kao SEO juniori trebate to izbjegavati. Xiaomi, mi, ako znaš to isprogramirati, sa SEO aspekta Izbjegavaj to zato što ti to ne znaš kontrolisati, prije svega ne znaš šta su asinhrone i sinhrone skripte, to rijetko koji senior zna i ne zna šta je dom, šta je izrendano, šta je prirendano, šta je u kešu, to, to je nauka za sebe, stoga da se ne bi optrećavao kao junior ti uvijek ide na sigurnu varijantu, preporučavaj bez lazy loadinga, pa makar bio fashion, jer se si siguran da to funkcioniše, a lazy loading ako radiš moraš poznavat vrste keširanja i vrste učitavanja sadržaja kroz JavaScript, Ajax ili šta god već tamo naleti, neki Angular framework i to dalje. To nije jednostavno, to je tema koja će seniorima biti zadnja lekcija. Kako izlaziti na kraj sa PVA skriptama, Java skriptama i tako dalje. To, dakle, za tebe je odgovor, nije bolje, gdje ti, nije bolje Šta je sad nestalo? I ovo ovako kad me prebaci. Dakle, nije za tebe bolje da ide sam, nego da ima paging i uradi s pagingom. Idemo dalje. Jel ja možeš da spomeneš o kreiranju kontenta i vođena posjetica kroz kontent? Da li mi se moramo da budemo i content frajteri? Odgovor je, znači, spomenješ content kreiranje smo odradili, vjerovatno ti taj čas nije bio, imaš čitav čas o kreiranju nekog članka i tako dalje, pokazat ću mu uskoro i primjere kako to može se uraditi za naše autogume, mislim konkretno urađen s templateom site, uradili smo pisanje teksta donekle E, ja ću kad napišem to sve pokazati kako je to nastalo, zašto su te stvari poradjene tako, tako da će biti još jedan content show, tako da ga nazovemo. A pitanje je zapravo da li mi kao SEOs trebamo da budemo content writeri. Ne. Vi morate imati samo ptiću perspektivu, da znate napisati, to ćemo učiti kasnije, znači e, e, SEO audit kad uradite, jedna od, jedan od koraka nakon SEO audita gdje ste vi rekli te i te tekstove trebate popraviti. klijent će vam tražiti, možeš mi napisati neki briefing za copywritera kako da on to uradi. Ti moraš biti u stanju napisati taj briefing da definišeš ključnu riječ, da mu kažeš šta je H1, šta su podnaslovi, koje predlažeš pod, pod naslove, koje riječi moraju biti u tom članku, koliko bi trebalo taj da bude taj članak i sve te stvari. Ti moraš znat napisat recept za doktora, znači upustvo i daneš to upustvo content writeru i on mora na osnovu toga znati to napisat. Ti to ne moraš znat napisat i dosta seo ljudi ne zna uopšte da piše i stoga toga se on tim i ne bave. I imaju pozicija SEO copywriter, znači imamo obične copywritere koje ne treba pocijenti, ima, ima i copywriting segmenta van SEO koji su Dobri i dobro plaćeni, a SEO copywriter su trenutno popularni. I oni, znači, SEO copywriteru ne moraš pisati briefing. Običnom copywriteru moraš. Na domaćem tržištu ima možda nekoliko ljudi koje se mogu zvati SEO copywriterima. Ostali to nisu. Njima morate pisati briefing. A koliko se ja skonto, ima nekoliko copywritera tu sa nama na čatu. Opet, nek se oni jave, često ih prozivam nek se oni jave da znate ko su, pa nek dogovorite s njima za koliko para šta da vam napišu i njima neće biti jel potreban e, briefing, osim početnog briefinga zašto vam to treba i kako ste vi to zamislili, a on će to napisati. A u poslu vas čeka da pišete jako, jako često te briefinge skoro na dnevnom nivou kao junior SEO. Jedan od glavnih zadataka jeste pisati takve briefinge za jednog junior SEO. -a. Dobro pitanje. Sam, Ranch, Sam Rush ima AdSense Benchmark Tool. Može li mu se vjerovati? Ne. Opće pitanje, da, braci ima gore. Već piše da je opće pitanje damire, zato ću ga ja prebaz gore. Idemo dalje. S domene imamo link na neku strancu iz header menija. E, footer menija i treći link negdje iz sredine strance. Jel se to gleda kao jedan link ili tri linka što se tiče džusa? E, mislim, David, da misliš na interne linkove, to se broji kao tri linka. Znači, ako imaš e, 30, e, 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 ajmo na 25 linkova, znači od, od 100 pojena, svaki link će dobiti e, jednu dvadeset petinu. A ako ti to tri puta linkaš, jel je u ovom slučaju, ajmo, e, pet puta, onda ćeš dobiti jednu petinu. Znači, Pet puta više. Tako da broji se više što više ima linkova, da. S tim da, ankor tekst koji, s kojim linkuješ pod strancu uzma se onaj prvi. Ako ti u piše igračke, u sredini e, e, bojanke, a na kraju dječje igračke, Google će ti vjerovati ovo prvo igračke to je bitno spomenuti kod e, linkova. Znači, kod internih linkova u kodu anchor text, znači link sa kojim linkujemo, uzima onaj prvi, dakle vrednujete strancu po tom prvom linku. Sajt prodaje guma ima nekoliko stotina hiljada rezultata u kombinaciji vrsta vozila plus proizvođač. Svaki od rezultata treba da ima title i URL koji je adekvatan. E, Ivane, Tačno ima mnogo kombinacija, ali nema mnogo kombinacija search volume, niti imaju sva ta, sve te gume za ta sva vozila unutar našeg tržišta neku relevantnost. Dakle, ti članci koje smo ovdje spomenuli, gdje su i gore, evo, auto gume za Polo, Passat, BMW 3 i tako dalje, neće biti njih pretjerano mnogo, nego samo najpopularnija auta koja imaju, koja imaju search volume dok kod proizvođača guma nećemo nikoga preskočiti, jer to je naša core tema, a ovo je samo tema da fatamo one ljude koji ne znaju ni koje gume trebaju im. Znači, ne treba sva auta i sve kombinacije od rad, sad smišljati neku skriptu, nego odrad vi najpopularnije, a znamo na domaćem tržištu koja su najpopularnija auta na pamet. Ne treba nam nikako istraživanje tržišta. E, da, dobro. Idemo sljedeći. Ja da vam nešto kažem, Varge je jučer rekao nekoliko stvari da vam kaže, pa ću ja jednu po jednu. Najbitna informacija za vas jeste, on kaže da vi koji završite junior SEO školovanje, ukoliko više volite PPC, dakle Google AdWords i to, da se slobodno možete javiti u agencije koje se bave Google oglašavanjem. Znači možete se slobodno njima javiti. Zašto? Zato što njima dobro dođe to znanje jer znate rad keyword rešercu, znate razlikovati psihološki i sve te stvari i što je bitno znate klijentu dati preporuke kako da optimizira landing page i kaže mi da nekada razlika između neoptimiziranog i optimiziranog sa SEO strane landing page, -a. znači on ima isto klijenta, iste oglase, iste cijene klikova i kad optimizuju SEO stranicu da imaju do 10 puta manji, manju cijenu klika samo zato što je SEO optimizovana. Tako da, e, kad završite školovanje, možete javiti se i PPC agencijama, e, ako ne možete naći iz nekog razloga, što ne bi trebao biti slučaj, posao kao junior SEO. Tako da, evo, širi vam se polja, kad Varga nešto kaže, Miroslav Varga, za one koji ne znaju, on je e, Google e, instruktor za Google Ads, za Google AdWords. Google-ov certifikovan instruktor, jako vesel i, i, i dobro namjeran prijatelj koji je isto često na konferencijama, ima lijepe primjere iz prakse, zna nasmijati ljude, ali zna šta radi, on i njegova firma Escape i ako on kaže da njemu to dobro dođe, da mu takvi radnici dobro došli, da znate da se možete prijavljivati u PPC agencije. Ove ostale stvari koje vam poručio, jednu po jednu ću polako. Dakle, za sajt knjižara, kako su strance iste ako su drugačiji tekstovi knjiga na različitim strancama? Nisu tekstovi različiti, koliko vidiš, nek samo su nazivi različiti. A to je nedovoljno. Rozumiješ? ne može Google, Google mora da zna gdje je. Gdje ti mene reci sad, znači na prvoj stranci, ovo je nam je jasno gdje smo, jel? Hajmo nazad, nazad, nazad. Ovdje nam je jasno gdje smo u kategoriji knjige za djecu, imamo novitete, bestsellere i možemo prikazati sve naslove. Bolje je da je paging dole, a ne tamo u redu i da dole ima šest običnih knjiga u redu, a u Google tačno zna gdje smo, rekli smo H1 knjige za djecu. Sada ako ode na drugu strancu, kako ću sad to izvesti, evo ga, ako ode na drugu strancu, o čemu se radi ova stranca? Opet, jel, knjige za djecu. Jer nema, Niko od ovih se ne razlikuje po količini informacija da bi Google rekao, ok, ovo je nešto drugo, ovdje nešto imamo. Ovo je samo jedan listing, popisu, obični koji korisnik u većin slučajeva ništa ne koristi. Većin slučajeva. A kad uđemo u knjigu, onda tačno zna o čemu se radi. To je ta knjiga i sad bilo bi lijepo da ovdje ima neki tekst malo o toj knjizi, nažalost nema, ali tu znači se razlikuje, zato je to jednako. Zato su oni, znači drugačiji naslovi knjiga su nedovoljni na jednom od tih kategorija da Google kaže o čemu se tu radi, zbog toga nije korisno. Da li je bolje paging ili da kada se skrole, to smo imali, kanonikal vežemo unutar kategorije za page 1. Jer moramo povezati kategorije kanonikalom iako da kako. Kad dovedeš primjer, možete reći da ili ne, može biti neka kategorija da treba canonical, ali uobičajeno je da ne treba. Da li se rel prev i next, da li se rel prev i rel next odnose i na strelce koje se nalaze u pagingu? Da. Da, odnosi se na strelce. Na bilo koji način. Button strelca, dugme, slika, šta god pokazuje na drugu strancu ili na prethodnu, rel prev, rel next. Ako na sajtu za fotografiju napravim strancu Wedding Spain, a ne linkujem ni u meniju, ni u footeru, ni u tekstu, niđe, hoće li Google pronaći tu strancu za tu ključnu riječ? Vjerovatno neće. Ako ti ne linkaš nju, zašto bi Google tebe onaj, pogurao tu strancu? To što ti zoveš, to se zove orphan page, znači siroće. To je landing page koji je siroće zato što nije nigdje linkovano. I orphan pages je nemoguće pronaći, osim ako imaš eksterni link. Na nju, ali opet neću puno pomoći, jer ti Googlu nisi dao da, do znanja da te ta landing page nešto znači. Ako početne, opet Novković čeka, ajmo na kraj, povod je ne znam koje je pitanje. Da li junior SEO iz Njemačke je više od junior Balkan SEO na osnovu? Nije. Nije, isto je sve. Znači ono kako ću ja vama postaviti standarde, junior SEO na Balkanu, Njemačku isto, isti posao radi, samo razvarašite pare. Ali da bi radio SEO, kao što vidite, morate vladati jezikom. Ne možeš doći u Njemačku i ono, tut muc i sad ti rad kao junior jesio. Ne, ne, mora znat Njemački. Osim ako ne nađeš engleskog klijenta koji je u Njemačku, onda može. Ali uglavnom, Njemački e, ne ide baš ako, za SEO ako ga ne znaš. Moraš dobro znati Njemački, kao što vidiš na našem. Tačka, zarez, kako uh, title pomjer, kako da naslov ima smisla, tako dalje. Moraš zaista razumiti šta radiš kako naprav dobro SEO istraživanje, kao na početcima većine škole, ako je u pitanju lokalno preduzeće, konkretno isto je sve. Ako je u pitanju lokalno preduzeće, da li u na SEM raš treba da koristimo ime grada, pa da, tebi je samo relevantno e, to što je lokalno. Znači, nećeš ti sad gledat da budeš kao mm, frizerski salon u BH prvi svugdje. Što ti to interesuje? Ako ti je frizerski salon u Zemci, frizerski salon Zenca, to je tvoj keyword. I naravno sve ostalo, obrve Zenica, make Zenica, sve što radiš je sa Zencu vezano. Mišljenje o dropshippingu i na što trebam da pažnju, to preopće je pitanje, o dropshippingu sam pričao, preskačem. Pitanje, zen masaža, mišljenje o sajtu za lokalni salon za masaže, šta bi se moglo da se popravi? Ja te stvari neću više otvarati na taj način. Trenutno davati besplatne savjete online, to će se kasnije plaćati. Preopćeno ti je pitanje. Pita nešto konkretno, pokaži da si nešto naučio i primijenio a ne da ja otvaram sajt i svakom besplatno ovdje analiziram. To, nažalost, neću sad raditi. Kad završimo Junior SEO i ustanovimo ko je završio školovanje, bit će plaćeno školovanje za medijor i senior vrlo vjerovatno. Ja ću na Twitchu nastaviti svakodnevno da izaberem nekoga i da e, uživo uz, uradim neki audit za njega, da vidite kako se radi e, taj audit, da vam pokažem taj audit, a moći se i platiti da ja uživo tu to uradim i moći se platiti da ja to uradim, a da niko to ne vidi. E, ovo pitanje bi spadalo u te neke sekcije, da kasnije kad budem biro primjere, ja ću vrlo rado uzeti tvoj primjer za početak, ali ovakav ti pitanja u buduće će se plaćati ili pošaljite neke pare na Paypal, pa da imam neki motiv da vas proberem ovdje pred cijelim svijetom. Ovo sad gleda na YouTube preko 2000 ljudi. E, nema smisla da ove stvari radim live što se plaćaju, da vi naučite gdje je granca dobročinstva a gdje treba platiti. Žao mi što se slomilo koplje na tebi, e, ali moram se nekad prekrenuti s tim jer ne mogu stići onda općen te stvari. Pita nešto konkretno, da li dobro uradio, pokazao se naučio, ja ću naravno pogledati. Na tim Forestu neke teme u svojoj prezentaciji linkaju ka svom live preview. Na nekim prezentacijama sam vidio da koriste ni no follow linkove. Da li je to zato što su prestigli ranking Team Foresta pa im ne znači ništa što im posjetavaci doći sa Team Foresta? To je apsolutno irrelevantno pitanje za 99% ljudi ovdje i ne znam zašto bi to tebi bilo interesantno. Ako spočetne linkuješ na kategoriju knjige, čuju kategoriju knjige, ok, ti se Amazon linkaš na knjige i knjige staviš na no indeks, da li prekidaš link juice ka sljedećim strancama? Pa naravno. Ili ne? Pa zar nisi to danas naučio? Znači, rekli smo mu, nemoj indeks, ali ako zavisi ti od follow, ako staviš follow, on prati linkove, jeli? A ako mu staviš no index, no follow, onda se gubi link juice. Dakle, sve dok je follow gore, dijeli se, nebitno što je indeks. Ali nema potrebe da staviš kategoriju na no indeks. Zašto bi to pobogu radio? Kategoriju, page 2 od kategorije u redu, a u kategoriju ne. Zar cijena PPS nije PPS, ne PPS, pay per click? Kampanja ne zavisi od licitacije kruči. Nećemo sad AdWords ovdje ljudi učiti. Ne, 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 nemojte mi onaj slati e, AdWords pitanja. To neću sigurno raditi. Držimo se SEA. E, istina što je Varga rekao, ako uradiš ove stvari standardne iz SEO, a dobiješ manju cijenu klika na AdWordsu. Tačka. Stovko ima SEO veze sa AdWordsom u ovom momentu. Vraćam se na pitanja koja sam preskočio, zato što imam još vremena. Da li GIF na stranci usporava load? Usporava. Svaka slika, svaki element, svako slovo usporava load. I generalno, kakav je stav google prema gifovima. Google zavisi za pojmove. Ako tražiš meme, neki meme, jale, onaj, evo, na ćemo korona, korona meme, veoma moguće da ćemo dobiti nekoliko sajtova koji su gifovi. Ja. Yeah. Uh, uh. Evo, ima tu vjerovatno dosta gifova, reddit, tradovi su puni gifova, svašta nešto. Dakle, ako za taj query koji tražiš se očekuju gifovi, ti njima dadni gifove. Uostalom, uh, za drugi ove ne znam zašto bi pravio gifove, ako su neka upustva i tako dalje. Komprimiraj, kao slike, ima način da se komprimira gif, da se smanji, da bude optimalan, da se ne učitava isti gif kod mene na 4K monitoru i na mobitelu malom sićušnom, nek da bude razlika da učitavaš ovisnosti od uređaja koji GIF, možeš to optimizovati brzinu i Google nema ništa protiv. Ako ljudi traže GIF, ti njima dadni GIF i nećeš ništa pogriješiti. Koliko je pametno imati AMP verzije nekih stranica sa SEO aspekta i da li ćeš pokrivat taj dio u večernjoj školi? Neću. AMP moje mišljenje zbog toga ne želim da vam uči, nema potrebe ni za šta, osim za sajtove, za vijesti. Rekli smo news, SEO, nećemo raditi stoga toga, nećemo raditi AMP i ostavim pri tome AMP služi samo za news, vijesti, svi ostali prave grešku ako to implementiraju. Možeš li više reći o SSL certifikatima kad se koji koristi, koji zavar, bilo koji kume uzmi za početak, bilo koji. Apsolutno nebitno. Besplatan, uzmi rad, bitno je da ga imaš a ponuda SSL certifikata je toliko ogromna da ja ne mogu raditi pregled tržišta. Bitno je da znate da imate e, besplatne, da imate jeftine i domaće, kako bi rekao, da imate super skupe. E, što ste bitni sajt, uzmite skuplji SSL, jer i sa SSL-om idu i određena osiguranja. Znači, ako vam neko hakuje strancu, ako koristili ste ta SSL i kupovine budu neke e, prevare u pitanju, e, jer su iskoristio rupu u SSL-u, certifikat pokriva te troškove koje su nastali. A nije da je SSL najsigurnija svijet na svijetu, stvar na svijetu i SSL se može zaobići, o tome nećemo pričati, opet tu su hak hakerske black hat stvari koje nemaju prostora mjesta ovdje da je obrađuju, niti koristiti na kraju krajeva, trebaš samo znati se zaštititi, što ti je bolji SSL, bolja ti je zašta, koliki, koliki ti je džep, toliki SSL, i to je to. Za male projekte koje mi radimo ovako sad da bi ovo testirali, i za neko uzubara, restoran ili nešto, nema potrebe da kupujete išta osim to besplatnog SSL-a. A ako kupujete, uzmite na Avalonu, na Globalu, na Adria Hostu, uzmite najjeftiniji certifikat, to je sasvim ok. Zavisno toga, hoćete po domenu ili nećete, ali većina vas neće, trebati pod domenu, pa ja nemam potrebe da kvarim te stvari kvarim te stvari, nije baš bi bilo smisleno, nebitno. Dobro, taj dio smo sada završili.